Mi ćemo u četvrtak imati razgovore u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, već je dogovoreni kolegi Doma naroda i zajednički kolegi oba doma, što znači nositelji ta dva kolegija su SNSD, SDA i HDZ tih aktivnosti, a prije toga ćemo imati razgovore sa SDA, to je dogovor iz Mostara, da otvorimo priču oko izbornog zakona, tako da vjerujem da bi u četvrtak negdje oko 2-3 sata mogli imati jedan pogled, možda i drugačiji od onog pesimističnog kako je bio do sada, da se uspostavi što prije vijeće ministara, time i parlamentarna skupština, a iza toga onda i sve niže razne vlasti.